njihovoj procjeni rasti ove godine 5,9%, a da je to 6,5%. Mi smo bili poprilično skromni u zadnjim projekcijama kad se usvajao program konvergencije prije i nacionalni program reformi prije otprilike nekoliko mjeseci, gdje smo bili oko 3%. Naše su procjene sada da ćemo kad sve skupa stavimo u jedan analitički pogled nakon prvog kvartala, drugog kvartala, izvrsne turističke sezone, paketa mjera koje je vlada donijela, dakle ljudi su mirni u pogledu cijena plina, cijena struje, ograničenje određenih proizvoda u pogledu cijena hrane, veliki paket distribucije, solidarnosti onima koji su najpotrebniji. Mislim da smo učinili sve da pretpostavke za gospodarski rast ove godine budu negdje oko 6%. Što je po meni nastavak one naše politike da obećamo manje, a isporučimo više i na taj način će Hrvatska, kada gledamo agilnost gospodarstva, kada gledamo turizam, kada gledamo aktivnosti koje je vlada poduzela, napraviti jedan vrlo kvalitetan iskorak i siguran sam da ćemo biti među članicama Europske unije koje će imati najveći rast u 2022. godini. Govorio o ZTC-u, pa jeste li vi i ministar obrane znali? Ja nisam znao sigurno, možda je li on znao? Kaže da je nakon obavijest. Kad nakon? Nakon što se to dogodilo, što je završilo medijima. Ali on nije imao nikakvu informaciju. Pa nisam ni ja. Dakle, prvo ovaj komentar, što je rekao za ministra, samo me to malo podsjetite. Dronovi samobojci, dobro. Dakle, Milanović od početka mandata, naročito zadnje dvije godine, od kada je uhićen prijatelj Kovačević, dakle sad se moramo vratiti na bit ove stvari, pa malo pojasnimo spregu o kojoj se radi. Dakle, on se počeo nenormalno ponašati kad je Dragan Kovačević uhićen. Sjećate se toga. To je bilo u rujnu 2020. Za one koji ne znaju, dakle, Dragan Kovačević i Zoran Milanović su bliski prijatelji. Nakon potresa u Zagrebu, sjećam se što se dogodilo. Milanović na poziv prijatelja Kovačevića, glavnoga čovjeka za antikorupciju u vezi INE, kojeg Grmoja, a Grmoja i Most, to su mališani Milanovićevi, zove na antikorupcijsko vijeće da govori o borbi protiv korupcije. To je otprilike kao da obiteljskoga nasilnika, nekoga ko mlati ženu i djecu, dozovete na simpozij o borbi protiv nasilja. To je bit. Dakle, to je ključ da shvatimo o kakvoj sprezi se radi. Dakle, Milanović odlazi kod ovog istog Kovačevića, čovjeka koji slijedi optužnica USKOK-a za korupciju. Čini mi se da mu je neko rekao tamo na odboru da je on stručnjak za telekomunikacije u smislu da baca mobitel u Savu 20, 30, 40 metara, da nosi torbe ili sportske ili ove neke druge kufere za keš koji se eto slučajno našao kod njega. Dakle, Milanovićev prijatelj Kovačević. Kovačević zove Milanovića dva dana nakon zagrebačkog potresa u dole u Bužu, u podrumu. Rekao sam da je ovo na antikorupcijskom vijeću prošloga tjedna bilo ispod Buže. A sad to potvrđujemo. Dakle, zove ga gdje? U lockdowna, na hranu, da se ne baci. Pazite sad ovo, to sam doznao nedavno, to nisam znao. A tamo vuče sa sobom, znate koga, kao mečku. Hranja. Načelnika glavnog stožera. I to je ekipa koja će u hrvatskoj javnosti, u hrvatskim medijima, nama tumačiti da smo mi izdajnička vlada, kreslinčka vlada, da smo nekakva vlada, koja bi trebala biti otprilike uokvirena u dva podnaslova. Jedan, korumpirani lopovi, HDZ, drugi, veleizdajnici. I to je sad pjesmica koju ta sprega, dakle Milanović, Kovačević, Mostovi kao njihovi mališani, a istodobno, taj isti Milanović, od kad je Putin krenuo agresijom na Ukrajinu, u svim svojim izjavama ima razumijevanja za Putina. Ste vidjeli neki dan, bila je jedna izjava predsjednika ovih bezizvršnih ovlasti zemalja srednje i istočne Europe. Ste vidjeli tu izjavu? To čak u Hrvatskoj je prošlo neopaženo. Njega nisu ni zvali.
da je supotpiše. Znate zašto? Tamo piše, mi predsjednici koji smo posjetili Kijev, kad je ruska agresija, ovaj tamo nije bio. Dakle, vrlo je važno da shvatimo ko u Hrvatskoj zastupa kakve stavove, ko difamira, a on difamira kontinuirano, napadajući vladu, napadajući nas kao nekoga ko bi trebao u najširem krugu te sprege, a oni su samo dio te sprege, učiniti nama političku štetu. Oni u tome neće uspjeti, a neće uspjeti zato što ljudi vide ovo što sam ja govorio uvodno. Dakle, ljudi vide ko im je osigurao cijenu struje, ko im je osigurao cijenu plina, ko se trudi da gospodarski rast bude veći, ko se trudi... Vladi u kojem je između ostalo baš izravno vas optužuje da ste vi dali zeleno svjetlo gospodinu Ćoriću da se ide s memorandumom. On je uskokov optuženik, ali mislite li da ipak ima neka znanja i saznanja o onome što se događalo i o čemu javnost spekulira već više od mjesec dana od kako se pojavila uopće afera u INA-i? Ja ne vidim kakve veze ima aktualna afera u INA-i o nezakonitoj trgovini plina i pljački. Koju je, da još jedan put ponovno, dakle, nije ju otkrila policija, nije otkrio USKOK, nije otkrio DORH, otkrio je Ured za sprječavanje pranja novca Ministarstva financija. Dakle, otkrio ju je odjel ministarstva u vladi u kojoj sam ja premijer. Šta to govori? To govori da je naša vlada privržena borbi protiv korupcije. Dakle, to je bit. I da je borba protiv korupcije ključno obilježje našega mandata kada je riječ o pravosuđu.